je danas da je, makar između redova, da je HDZ organizator ovih zvižduka na tebi. Je li to točno? To je izrekao što vi smatrate o tim zvižducima? To je izrekao čovjek čija riječ je davno izgubila na vjerodostojnost u Hrvatskoj. Današnji dan je za mene presvet dan. Danas sam evo u razmišljanju sa svojim prijateljima koji su poginuli i dali život za Hrvatsku. I vjerujte, ne mogu se baviti lamentacijama čovjeka čija riječ doista više nema težinu. To je sve što mogu reći. Smatrate li vi primjerenim da se... Može. Osuđujete li svi dobro? Apsolutno, apsolutno. Meni je žao, ja isto tako nisam čuo pola njegovog govora. Jel? Prema tome, to nije način na koji se izražava nezadovoljstvo. Ali bi se on napokon trebao zapitati zašto to tako. Branitelji su narod i narod su branitelji. Doista je vrijeme da se zapita zašto to tako. Je li mislite da je kampanja počela? Što se nas tiče, kampanja nije počela. Naravno, naša gospođa Kolinda, naša kandidatkinja za predsjednika Republike sa nama u ovim vrlo važnim momentima i datumima i mjestima koja su doista važna za hrvatski narod. Prema tome, to nije kampanja. No? Smatrate li vi da na ovim... Je li bitno sa bilo koje strane prikladno skupljati bodove u vašu? A ko skuplja bodove u Kninu, mora slijepo? Pa svake godine smo u Kninu i kakve to bodove skupljamo? Ja? Prema tome, naravno da nije prikladno. I rekao sam, ajmo pustiti politiku na ovaj dan. Ajmo se sjetiti žrtava, ajmo se sjetiti važnosti ovog datuma. Ajmo se sjetiti koliko smo sretni da imamo svoju neovisnu državu Hrvatsku. Doista smo sretni. Nemojmo obezvrjeđivati ovakvim nekakvim izjavama, nekakvim politiziranjem i tako dalje. Ali onda moram vas pitati u budućnost, opet ćemo o kampanji, kakva će ona biti s obzirom, može li biti prljava, korektna, već vidimo neke naznake da nije baš sve kako treba. Ne znam kakve naznake vidite, što se nas tiče, naša kampanja je čista ili nije ni počela, a kad počne, bit će čista. Na tome vi vidite da mi ne odgovaramo na provokacije, ne bavimo se time, idemo afirmativno, idemo sa odličnim kandidatom koji će pobijediti kandidata koji nije mrdnuo prstom da bi hrvatski čovjek počeo živjeti bolje. Kandidata aktualnog predsjednika koji se u niti jednom momentu nije usudio prigovoriti ništa vladi zbog katastrofalne gospodarske situacije u ovoj državi. Prema tome idemo sa pravim kandidatom koji će pobijediti. Za razliku od protekle godine kada su generali bili ovdje u Kninu, ove godine se nisu pojavili. Po vašem mišljenju je li previše? Ma nemojmo, pustimo ljude, njihovo je pravo da odlučuju će li doći ili ne i kad će doći. Ono što je najvažnije, ti generali, general Gotovina i Markač i Čermak bili su ovdje kad je bilo najpotrebnije, 95. godine. Pa gledajte, mi njih pobjedimo na izborima sa 12% razlike evropskim, onda se neko sjeti da je razlika 4%. Ja vam tvrdim da u ovom momentu vodimo jednu 15% razlike, ali evo, pustite to meni da to tako dalje tvrdim, već ćemo to na izborima pokazati. Kad ste već spomenuli, evo, kandidatkinju vašu za predsjednika, ona je na listi najpopularnijih političara za trećinu, ima, odnosno trećinu tek postotka, odnosno na aktualnog predsjednika. Njegovi 31%. Ja sam davno izrekao svoje mišljenje onim koji rade takve ankete. Vrlo sam skeptičan. Ankete su uvijek protiv nas, uvijek protiv naših kandidata, a mi pobjeđujemo na izborima. Neka ostane dalje tako. Pa evo, recimo, više od trećine građana rad vlade je ocijenilo negativno. Joj, za divno čudo. Više od trećine? Pa to je sjajno. Dobro su prošli. Spremni pozvati branitelje za iduće ovakve prigode da odustavno zviždanja kako bi se očuvalo dostojanstvo. Ja mislim da sam svojim izjavama to radio i ovaj put. Jo? Vi ste čuli, dakle, svoje političko nezadovoljstvo, animozitete u odnosu na neke političke osobe i politiku koju vode, koja je doista već sad mogu reći antinarod. Oni ne razumiju šta su branitelji, oni ne razumiju šta je hrvatski narod. Možemo na drugi način izraziti. Na biralištima, naprosto nećemo glasati za njih, kao što hrvatski narod sigurno više nikad neće glasati za njih.